tiče presude? Ja prvo moram kazati da tužiteljstvo nije optužilo moju Brajnicu za smrtni ishod. Jer cijelo vrijeme u medijima je drugačije prikazivano. Tužiteljstvo to nije moglo uraditi jer naprosto iz nalaza vještaka medicinske struke tužiteljstva ne proizlazi odgovornost moje Brajnice za smrtni ishod. Tužiteljstvo je optužilo za neprikladan način liječenja. Očito neprikladan način liječenja. Vještaci odbrane, vještaci optužbe su kazali da niko nije mogao predvidjeti tok bolesti i ishod bolesti. I treća stvar, kada je u pitanju obilježje ovog krivičnog djela, radi se o obilježju očito neprikladnom načinu liječenja. Ovdje nema očito neprikladnog načina liječenja. Sve drugo spada u domen procjene ljekara, nalaze i mišljenje ljekara i vizite. Vjerujete da će proces biti nastavljen na višem sudu? Pa naravno, očekujem žalbu tužiteljstva, a moja procjena je uvjeren sam da će drugostepeni sud da uzeti isto stajalište koji je prvostepeni sud. Postoji krivnja, ne mogu je okriviti. Postoji sudina izjava kriva, a ne mogu je osuditi. Ovo je van pameti, ovo samo korupcija u Brčkom. Od zdravstva, od doktora Šibonjića do sudije. Ovo je korumpirano sve. Kriva je za smrt, a ne mogu je osuditi. Jer to ima na svijetu, samo ovdje kod nas. Ja znam da je ovo korumpirano i da je ovo sve do zdravstva povezano. Od suda do zdravstva i policije, sve je to uvezano. Da moje dijete nakon 3,5 godine leži u zemlji, da idem da se borim i znam da je kriva, znam. Jeste kriva i ja sam tu, ja sam majka djeteta i ja isto kažem, znam kako rade, što su radili i što danas dane rade. Jeste kriva, jeste kriva. Evo, novinari su čuli, ja kao advokat sam čuo tužilaštvo. Sudija ne spori nalaz sudskih vještaka tužilaštva koji su utvrdili da je došlo do propusta u odluci za transport trogodišnje Nele Bajrić, ne spori propuste optužene koje je napravila kao liječnik. Dakle, evidentno, ne spori optužnicu. Nesavjesno liječenje i očito neprikladno liječenje. I onda izgovara, ali je ne mogu oglasiti krivom. Dakle, sudija kasnije u pojašnjenju kaže, kriva je, ali je neću oglasiti krivom, jer je došlo do smrtne posljedice. Tužilaštvo po opisu krivičnog djela traži pogoršanje zdravstvenog stanja koje je rezultiralo naravno smrtnom posljedicom. Ovo je do sada jedna od najapsurdnijih odluka suda koje sam imao priliku da čujem i ovo je ovakva oslobađajuća odluka, bez obzira što sudija kaže da je kriva, daje poruku svima koji su odgovorni za ono što rade, u ovom slučaju ljekarima, da je nebitno da li će oni poduzeti zakonom propisane mjere i mjere koje su obavezne da urade da bi liječili sve nas. Da ako dođu do propusta, evo imaju ovakvu situaciju da sudija kaže pa i kriv si, ali nećeš odgovarati. Tužilaštvo je dobro provelo postupak. Sudija i danas potvrđuje da su dokazi tužilaštva osnovani. Opet moram reći, sam priznaje sudija da postoje propusti u postupcima optužene koji su rezultirali sigurno pogoršanjem zdravstvenog stanja koje je rezultiralo smrtnom posljedicom. I donosi odluku da je ne može osuditi. Sudija je bio evidentno pod tremom. Vidjelo se dok je govorio da je jedva izgovarao riječi. Šta može značiti? Ja ne želim da ulazim u razloge zašto je sudija donio ovakvu odluku, ali ova odluka je evidentno protiv interesa svih. Pa i ljekara koji ponukani ovakvom odlukom sutra mogu donijeti odluku da negdje budu uslovno rečeno manje obzirni ili nemarni. I da se desi da drugi sudija ne bude ovakav, da donese odluku osuđujuću zbog obaveze prema ne samo tome da kazni onoga koji je kriv, nego preventivno prema svima da se ne bude gađalo ovakve stvari, jer greške liječnika rezultiraju smrtnom posljedicom. Evo, pokazalo se jedno slučaj. Postavlja se pitanje čemu ovakvi postupci uopšte?
Da, na kraju imamo situaciju, vodio se postupak, utvrđena odgovornost, nesporno sudija priznaje da su propusti bili i da ne donosi osuđujuću odluku. Ovo je veliki teret i veliki ožiljak pravni na karijeri, ako mogu tako reći, postupajućeg sudije. Vjerujem da će tužilaštvo, pošto ono sad ima dispoziciju pravljenja žalbe, sačiniti žalbu kvalitetnu na osnovu činjeničnog stanja, materijalnih dokaza koji su provedeni, pa na kraju na osnovu izjave samog sudije, koji sam kaže, evo ima viši sud. Nije u redu da sudije ne donose ispravne i pravedne odluke pozivajući se na to da evo ja to što nisam mogao da uradim iz bilo kojih razloga, svjestan sam odgovornosti optužene, prebacujem na viši sud. I prvostepeni sud i sudija mora nositi teret odgovornosti prilikom donošenja odluka. I slična je stvar, evo, pokazuje se ovdje, kada sudije griješe, to rezultira moguće još težim posljedicama po one koji bi morali voditi računa o svemu što rade. Svi mi odgovaramo za svoje postupke. Ljekari moraju spoznati činjenicu da moraju odgovarati za postupke ili da moraju više povesti računa kada liječe našu djecu, nas, odnosno sve građane Bosne i Hercegovine.